Poštovani gledatelji, dobrodošli u ovo tjedni Vinkovački aktualac. Danas mi je gost gospodin Vladimir Andrić. On je Vinkovčanin, od osnovne škole član amaterskog kazališta, amaterskog ansambla Gradskog kazališta Joza Ivakić Vinkovci, ali i profesionalni glumac. Dobar dan i dobro mi došli. Eto, hvala od srca na pozivu i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Evo, Vlado, vi ste odlučili ostati u Vinkovcima i privatno i profesionalno. Pa da, evo, od malena sam se ja nekako po toj sceni muvao, što se kaže, i onda sam završio tu akademiju, vratio se, imao sam tu nekakvu možda i ludu želju, ambiciju da ostanem kao profesionalni glumac u Vinkovačkom kazalištu. To u tim godinama baš nije bila realna stvar, znači tamo 2000. godina. I u stvari kasnim 90-ima to je u stvari bila su stvari to pusti snovi jednog mladića, a evo na kraju se to ispostavilo da je to u stvari realna stvar koja se dogodila i Vinkovačko kazalište se profesionaliziralo, grad Vinkovci je prepoznao važnost kulture, važnost kazališta kao jedne bitne kulturne ustanove, prepoznao je tradiciju koja je, što se tiče velikih glumaca koji su potekli s ovih prostora, ali i festivala glumca Lutkarskog proljeća. Tako da, evo kažem, da je u nekim čudom u stvari grad Vinkovci uspio osnovati kazalište u jednom malom gradiću kao što su Vinkovci. Tako da, stvarno sam, evo, mogu reći, i sretan i zahvalan. I ne samo ja, nego i moji kolege, svi djelatnici Vinkovačkog kazališta i vjerujem i publika. Evo, možemo li onda reći da ste imali na neki način i sreće, obzirom da su Vinkovci jedini uz Osijek grad koji ima profesionalno kazalište, ako izuzmemo Viroviticu koja je više na onu tamo stranu? Pa da, evo kažem, to je stvarno ravno čudu. Evo, znači, ne možemo ni jednu drugu riječ upotrijebiti, jer bazite, gradovi poput Slavonskog Broda, koji je duplo veći, duplo bogatiji, industrija, gradovi Slatina, Našice, Požega, donedavno Šibenik, Zadar. Znači, to su gradovi koji, Vinkovci su možda jedan kvart u stvari od tih velikih gradova, oni u profesionalnom kazalištu ne mogu sanjati. I tako da, evo, meni je žao što je to tako. Naravno, ja bih volio da su svim gradovima profesionalna kazališta, ali hoću reći koliko stvari imamo sreće i koliko trebamo biti, ajmo reći, zahvalni što je grad Vinkovci prepoznao i što dan danas prepoznaje i podržava kulturu, jer Vinkovci jesu, evo, bez lažne skromnosti, i kulturno, i ekonomsko, i gospodarsko, i prometno središte, i ove županije, i čak i puno, puno šire. A što se tiče Vinkovačkog profesionalnog kazališta, to je najistočnije profesionalno kazalište u Hrvatskoj i što se, kako bi ja to volim reći, ta nekakva fleka profesionalnih kazališta se upravo zbog Vinkovaca širi skroz do istoka Lijepe naše. Naravno, ne smijemo zaboraviti HNK koji je u Osijeku i dječje kazalište koje je u Osijeku, ali Gradsko kazalište koje radi i dječje i večernje predstave, mi smo praktički do Zagreba jedino. I to Vinkovčani i svi mi u stvari moramo stalno ponavljati i na tome biti zahvalni i trebamo dolaziti u kazalište. Prepoznala je to i struka, prepoznao je to i festival glumca. Zanimljiv je podatak da si ti jedini Vinkovčanin koji je u Vinkovce donio i ostala je tu statua Fabijana Šovagovića koji si dobio na 27. festivalu glumca za najbolju mušku ulogu uz Gorana Grgića za predstavu Štajga. Pa da, evo, dogodila se i ta nagrada jer mi glumci i umjetnici, mi smo onako čudna bića što se kaže, ali smo u stvari u dubini duše jako zahvalni. I kada imate takve uvjete, kada imate takvu publiku kao što mi imamo, kada imate čast raditi u svom gradu ono što vi želite, a to je raditi kazalištem što se tiče mene osobno, i onda tu čovjek stvarno postaje svjestan što je sve ima i onda naravno nije teško ni potruditi se i nekako zahvaliti i svojoj publici sa nekakvom trudom, sa glumom, sa vrijednim radom i nesebičnim davanjem. Tako da, evo, jednostavno sretni smo i ponosni i evo, taj Šovagović je, ajmo reći, jedan rezultat u stvari svog tog truda i rada, kažem, sav trud i rad u stvari proizlazi iz jedne
jedna zahvalnosti što uopće Vinkovačko kazalište postoji i ovako lijepo napreduje. Spomenuli smo da nagrada nosi ime Fabijana Šovagovića. Koliko vam to znači što upravo jedan nagrada nosi ime koju ste dobili takvog jednog velikog barda Hrvatskog kazališta? Da, pa Fabijan Šovagović, to je jedna velika čast. Ta nagrada je zaista čast, ali je i obaveza. Jer više ništa nije isto nakon te nagrade. Znači, ti ako si čovjek koji je dobio nagradu Fabijan Šovagović, od tebe se očekuje u svakoj idućoj predstavi da ti tu nagradu opravdaš. Tako da je to jedna velika odgovornost i čak i mali pritisak s kojim se ja vrlo rado nosim i želim ući u koštac s tim pritiskom i želim opravdati tu nagradu u svakoj ulozi, ne samo u štagi. Jer to je zaista jedno veliko ime koje se stvarno mora izgovarati, što se kaže, u stavu mirno. Ovo je Fabijan Šovagović, znamo svi tko je, što je i kada ti se dogodi nagrada koja nosi njegovo ime, to je i velika čast, ali kažem i velika odgovornost i obaveza. Spomenuli ste i vinkovačku publiku koja je na poseban način educirana, možda baš upravo radi tog festivala glumca, no i svih divnih predstava koje donosi Gradsko kazalište i Joza Ivakić. Publika je prepoznala taj vaš rad u kazalištu. Pa da, evo, naša publika dolazi u kazalište. Nažalost, 2020. godina kakva je, evo što kaže se, ne ponovila se nikada. Ali naša publika je dolazila i u 2020. godini i mi smo i u 2020. godini bili rasprodani. Tako da imamo mi jedan poseban odnos s našom publikom. Mi jesmo mali grad, mi se srećemo i izvan kazališta, mi se družimo, mi komentiramo naše predstave. Imamo taj uvrnuti vinkovački humor, imamo tu priču koja nas veže, jer to jeste u stvari prednost malog grada, što kada se radi lokalna priča ti stvarno možeš poslije čuti uživo i iskreno komentare svoje publike, jer srećemo se svaki dan i u ulazu u zgradu i u ulici i na korzu. Tako da vinkovačka publika živi sa vinkovačkim kazalištem, a naša obaveza je da stvari redovito radimo kvalitetno i da im nikada ne dosadi dolaziti u kazalište, nego želimo da publika svakodnevno i na svaku premijeru hrli, da vidi što smo mi to pripremili i da nikada ne budu razočarani. Prepoznali su to i redatelji. Brojna zanimljiva imena redateljska dolaze u Vinkovce. Prepoznali su oni taj vaš ansambl koji trenutno činite vi, Matea Marušić i novi član Vedran Dakić. Tako je. Prepoznali su to sve redatelji. Pa jesu, da. Evo, zaista možemo se pohvaliti da su eminentni kazališni redatelji do sad radili u Vinkovačkom kazalištu i evo, ja ću samo spomenuti, nek se drugi ne naljute, ali evo, moram malo mog prijatelja Dražena Ferenčinu, koji je sada postao ravnatelj Gavele i je sada već jedan dugi period vodi uspješno Dramsko kazalište Gavela u Zagrebu i on kad je radio, dakle, predstavu Menažerija, zadnji dan prije nego što će otići u Zagreb, rekao je, kaže, kad bi mogao birati, ostao bi u Vinkovcima živjeti, jer sviđa mu se i opušteni ritam ovog grada i ljubav koju publika osjeća prema kazalište i samo kazalište. Tako da, kažem, evo, ljudi teška srca odlaze iz Vinkovaca i to mi je, to volimo u stvari i trudimo se da uvijek, da im uvijek bude žao što moraju otići i uvijek ih čuvamo, što se kaže, ko kap ode na dlanu, jer to su naši redatelji, naši prijatelji, naši umjetnici i uvijek nam se oni svi rado vraćaju. Kad ste spomenuli Ferenčinu, on je baš sad postavio i Višnjika od Čehova u Osječkom kazalištu, dakle koprodukcija HNK Osijek i kazalište Gavela. Te koprodukcije također se događaju i u Vinkovačkom gradskom kazalištu. To također donosi nekakvu posebnu energiju i nekakvu čar predstavama. Pa jasno, da. Koprodukcije su stvari nastale su iz ekonomskih razloga, nije bilo novaca, pa onda dva kazališta skupe novac pa naprave projekt. U stvari se ispostavilo da je to izvrsna stvar, jer kazalištima je duplo jeftinije, a imamo i duplo više igranja, i duplo više premijera, i duplo više ljudi nas vidi. Tako da je ta koprodukcija iz neke nužde u stvari izašla jedna jako, jako lijepa stvar. Tako da imali smo, kažem, koprodukcije sa kazalištem Virovitica, s našim prijateljima iz Virovitice,
Imamo evo sada tu, možemo reći, slobodnu povijesnu koprodukciju sa osječkim HNK na gospođici Juliji. Tako da uvijek radimo, uvijek se borimo. Evo sada radimo sa Siskom predstavu Marije Jurić Zagorke, u stvari na temu Marije Jurić Zagorke, što žena umije. Tako da koprodukcije su jedna jako, jako lijepa priča i u stvari jako, jako korisna. Evo, spomenuo si predstavu Što žena umije Marije Jurić Zagorke. Redateljica Biljana Čakić također je i napisala tekst i radila dramaturgiju. Trenutno radite na toj predstavi. Već smo o njoj govorili u Dnevnom divanu i u mnogim našim emisijama, Kulturoskopu. Evo, da nešto našim gledateljima i sada kažemo o toj predstavi. To je zanimljiva priča o toj predstavi. Pa da, to je priča koja se bavi ženskim pravima. Tako da i o feminizmu, jer znamo da je Marija Jurić Zagorka bila perjanica, u stvari bila je prva žena koja je krenula u aktivnu borbu za ženska prava, za prava žena da rade, za prava žena da čitaju, za prava žena da budu jednako plaćene. Tako da Marija Jurić Zagorka je jedan borac za ženska prava i nikad joj to niko neće moći oduzeti. A naša dužnost je da joj se zahvaljujemo, tako da promoviramo tu priču i tu hvale vrijednu njen angažman na ženskim pravima. Evo ja kažem, ko otac dvije kćerke, ja sam isto feminist, jer kada dobiješ dvije kćerke, ona ti u stvari shvaćaš kako je ženama ipak malo je teže. Malo je teže, postoji taj stakleni strop i to i vjerujem da i ti znaš i sve dame u stvari moraju ga probijati. I nije lako, a na nama je u stvari da pružimo podršku svim ženama i da ih naravno gledamo kao ravnopravne članove, da se borimo, da imaju istu plaću i da nastavimo u stvari borbu koju je započela Marija Jurić Zagorka. Evo, redateljica je spomenula da je to jedna predstava koja u ovom trenutku pa možda se jedino može raditi u Vinkovcima, ili upravo stvar u tom ansamblu, u toj toplini koju jedan takav ansambl pruža, ali i ta mala sredina gdje je nekako opuštenije i lakše raditi mnoge stvari. Pa mislim da je u stvari ovo drugo. Mislim da je ovo drugo zato što mi jesmo malo kazalište i mi jesmo na istoku Hrvatske, ali to je, znate, kao ona neka mala ugodna sobica u kojoj se zavučeš i možeš naslikati neku lijepu sliku. Tako da Vinkovci jesu u stvari to, jedna mala umjetnička komunica, bi ja rekao, Vinkovačko kazalište. Tu su stvarno uvjeti savršeni praktički za rad. Mi tu možemo raditi kako god želimo. Imamo podršku grada Vinkovaca, imamo podršku ravnatelja kazališta, gospodina Zdenka Rečića. I u stvari naše je samo da, da iskoristimo i da damo sve od sebe u uvjetima koji su nam dani. Tako da je zato ta predstava u stvari u užurbanom Zagrebu teško bi se ona pronašla nekakav svoje vrijeme za jedan normalan i temeljit razvoj, a u Vinkovci joj to omogućuju. Probe su već počele. Da. Zanimljiva je i podjela uloga. Pa da, interesantno. Evo se Elena Andrić igra Mariju Jurić Zagorku. Imamo Vedrana Dakića koji varijira u dvije uloge. Imamo Mateo Marušić, također dvije uloge, i moja malenkost u dvije uloge. Imamo Zorka Bagića koji igra Antuna Gustava Matoša. Imat ćemo žive slike, imat ćemo prekrasnu scenografiju, imat ćemo nešto što do sad u Vinkovačkom kazalištu nije viđeno i na temu koja do sad u Vinkovačkom kazalištu nije obrađivana, to su ženska prava i spisateljice koja do sad nije igrala u Vinkovcima, to je Marija Jurić Zagorka. Ali i taj zanimljiv odnos među piscima toga razdoblja, dakle, da, odnos Marije Jurić Zagorke i Matoša također je bio pomalo napet, da, no oni su bili na neki način oponenti, no na vrlo kulturan način su to radili u to vrijeme, da, i pojavljuje se Matoš spomenuo si u predstavi. Tako je, da, pa i postoje te prepiske, postoje njegovi komentari u stvari koje on rekao za Mariju Jurić Zagorku. Na kraju ona je svojim radom i dijelom demantirala Matoša vrlo, vrlo žestoko i točno. Tako da tad su žene bile jednostavno zaista na margini. Nije se uopće žena mogla baviti novinarstvom, nije se mogla baviti pisanjem. Ona je pod pseudonimom predala jedan tekst u HNK Zagreb i ta predstava je bila genijalna i super je bila prihvaćena, dok ljudi nisu shvatili da gledaju tekst Marije Jurić Zagorke, onda im se odjednom nije svidjela. Onda možete misliti kakva su to vremena bila za ženu i moramo se boriti da se takva vremena, ne da se nikad ne vrate, naravno da
ne smiju, ali kažem, trebamo razvijati, trebamo se boriti u tom smjeru koji je ona krenula. Evo, zanimljivo je i to, s obzirom da je, i sam kažeš, Vinkovačko gradsko kazalište ima tu neku toplinu i taj neki mali ansambl, ali i daje ti neku slobodu. Pa i tebi osobno daje slobodu. Dakle, ti i glumiš, i pišeš, i režiraš, dakle, i naravno glumio si u filmu, dakle sve, i dokumentarni, pisao si scenarij za dokumentarni film, svega je tu. Božićne predstave. Božićne predstave. Da. Pa je, kažem, u Vinkovačkom kazalištu imam sve što u stvari čovjek može poželjeti, a to je, možeš raditi ono što želiš u uvjetima koje su i zaista izvrsne. I sa ljudima koji su izvrsni suradnici. Tako da, evo kažem, neki dan sam pročitao u novinama, možemo ga zaista ime, gospodin Ivan Bosančić, gradonačelnik grada Vinkovaca, je izjavio kako će Vinkovačko kazalište krenuti u energetsku obnovu. Dakle, energetska obnova zgrade. I to stvarno, ja kad sam to pročitao, čovjek ako se zamisli, kaže, je li zaista moguće da, da toliko imamo sreće i da ćemo zaista dobiti energetski obnovljivu zgradu i da u ovako malom gradu ne samo što postoji, nego se još razvija, još se ulaže u kulturu i evo knjižnica nas čeka, to ja jedva čekam zaista da se otvori, da vidimo tu novu knjižnicu i Vinkovci zaista krupnim koracima grabe ka ne samo centralni grad i u stvari središte, kulturno središte ove županije, nego i kulturno središte uopće u ovoj cijelom, ajmo reći, nekom krugu od nekih 50 km, uključujući Osijek, jer sve više osjeća na nama dolazi na premijere, to su naše prijateljske gradovi, ali znamo mi da smo mi puno manji, ali osjećani polako dolaze kod nas, mi dolazimo kod njih i to je jedna zdrava konkurencija u kojoj mi uživamo i uz pomoć grada, evo, svaki Vinkovčan će moći biti sretan na kazalište koje ima. Evo, spomenuo si i tvoju obitelj, dakle supruga i dvije kćeri. Želiš ostati u Vinkovcima koliko, želite ostati u Vinkovcima koliko znam. Koliko vam to znači što možete ostati u vlastitom gradu, raditi, stvarati? Pa je, to jako puno znači, naravno, kad čovjek ima nekakvu sigurnost, kad ima nekakvu bazu, nekakvo gnjezdo i kad je to gnjezdo vrlo blizu, što se kaže, izvoru vode. E onda je to jedan prekrasna priča koju stvari treba samo njegovati, čuvati i na njoj biti zahvalan. A zahvalit ćemo se stvari tako da radimo, da dajemo sve od sebe, da radimo i nedjeljom i subotom i po cijele noći da imamo probu. Ništa nam ne smije biti teško. I Vedran Dakić je, kažem, našo je Mateja Marušić. Mi smo mladi ljudi, mi zaista dajemo sve od sebe jer smo duboko svjesni u stvari koliko gradova ovu priču nema, a glumaca ima. A mi ne samo da imamo i glumce i kazalište, naši glumci su, evo, spomenuli ste Čehovljev, Višnjik, to je Ivan Čačić, naš Vinkovčanin tamo briljira u ulozi Lopahina. Dakle, tako da Vinkovčani ne samo da imaju svoje glumce zaposlene u Vinkovcima, nego i izvozimo. Tako je. Dakle, možemo se onda složiti da su Vinkovci na neki način idealni za život po mjeri čovjeka s obitelji. Tako je. Ako je čovjek ako je čovjek skroman, ako je čovjek ne traži previše, nego želi jedan lijep, smiren život i posao, da radi posao kojeg u stvari voli i živi, pa evo, ja zaista ne znam bolje mjesto i bolji grad gdje bi ja u stvari odselio. Imamo i banju, imamo, što kažem, tako je. Ko nema banju, dobro mu je more. Dobro mu je more. Evo, dakle, planirate onda ostati s obitelji u Vinkovcima? Apsolutno, apsolutno. Evo, koliko god bude mogao, to je plan. Što kaže, čovjek planira, a Bog odlučuje. Tako da, evo, naša želja je naravno ostati u Vinkovcima i ostat ćemo, radit ćemo i nadamo se da će ovo potrajati i da ćemo uspjeti doprinijeti koliko god budemo mogli da Vinkovci budu bolji. Evo, ja želim vama i naravno Gradskom kazalištu Joza Ivakić Vinkovci mnogo uspjeha u daljem radu i hvala lijepa što ste bili moj današnji gost u Vinkovačkom aktualcu. Hvala vama na pozivu i pozivam i dalje sve ljude u Vinkovačko kazalište.